Paljenje adventske svijeće i svetkovine koje potom slijede čine uvod u jedan od najradosnijih dana u godini za brojne vjernike. Mnogi žele tu toplinu i božićnu čaroliju zadržati tijekom cijele godine i stoga nastaju vrlo kreativne ideje za uređenje doma. Ova naša božićna priča je proistekla iz jednog dugogodišnjeg prijateljstva. Osoba koja ih je stvorila, naime, živi u Beču. Ideja je bila da ovaj adventski vijenac ima svrhu dugoročnog karaktera na način da ove svjećice kasnije mogu skloniti, prenamijeniti i može biti bilo koja prigoda. Ono što svi baštinimo u ovom brzom ritmu života je taj nedjeljni ručak i obiteljsko druženje i okupljanje, tako da nam on može poslužiti kao ukras na stolu za nedjeljna okupljanja ili druge prigode, donosi dašak Austro-Ugarske u Zagreb. Kozmopolitski ugođaj kojim ovakve dekoracije odišu, ono je u čemu će i dobri prijatelji uživati kada se susretnu. Moja prva asocijacija je zapravo da sam ja u nekom drugom svijetu, odnosno ne u ovom sada svijetu u kojem smo u nekakvoj, ajmo reći, toj pandemiji, nego da sam, na primjer, u Parizu, da sam u Beču i da sam i u Moskvi, gdje sam inače i živjela i radila. Čarolija je u prostoru postignuta usklađivanjem tonova na zidovima s dijelom dekoracija. U tome ljubičasta prevladava, a ona ima i svoju kršćansku simboliku. Budući da je ideja moje prijateljice bila da ona svoje ove prekrasne primjerke izloži u mom prostoru, je bila ta ljubičasta i zlatna boja koje dominiraju ovom prostorijom. Jer sama ta ljubičasta boja je i kraljevska boja kojom se želi iskazati dobrodošlica nebeskom ocu. A dobrodošlica je namijenjena članovima obitelji i prijateljima kojima Božić evocira lijepa sjećanja. Kada vidim ovako ukrašene beštek, zatim ovako priređen porculan na stol, sa mirisnim dijelovima bora ovdje, to me stvarno podsjeća istovremeno i na mirise iz djetinjstva, na one bakine kolačiće, na miris onog cimeta, na miris fritula. Adventski vijenac ima i lovorov list, da ima ružmarin, da ima grančice bora. A kontrapunkt njemu čini jelka u modernističkom stilu koja dočarava snježnu idilu. On je više snježnog karaktera jer zadnjih godina evo, u Zagrebu teško dobijemo te snježne pahulje. Prednost koja proteklih godina dominira interijerima naglašena je i u ovom slučaju. A želja da se adventska čarolija protegne na ostatak godine, umjetnicu je nagnala da napravi ukrase koji se mogu lako transformirati za druge prigode. Kod ovih adventskih ukrasa umjetnica je htjela postići trodimenzionalnu notu na način da je objedinila funkcionalnost, svrhu i estetiku. Estetika koja je u ovom prostoru postignuta osigurat će veselje članovima obitelji i najbližim prijateljima. No da bi veselje bilo potpuno, osim ukusne hrane i iskrenog razgovora oko stola, ono što ljude najviše zbližava je pjesma. Ona će utopliti baš svako srce ovog Božića. Raduj se, o Betleme, on će doć kao novorođenče, on će doć, donjet će ti sreću spas, u presretan ovaj čas. Doista još ovu noć